Priča koja je jučer potresla javnost o hrvatskom branitelju Zdravku Radoviću koji je na Badnjak izbačen na ulicu iz podstanarskog stana s 4 male djece i bolesnom suprugom, danas je dobila sretan završetak. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić osigurao im je 6-mjesečni smještaj dok se njihov problem trajno ne riješi. Ratni invalid, teško bolesna supruga i 4 djece neuspješno su godinama kucali na vrata institucija. Uoči Božića ostali su na cesti. Gotovo biblijski uspjeli su naći smještaj samo na 2 noći prije odlaska u Zaprešić. Suprug je išao okolo, jednostavno nije bilo mjesta, nažalost. On je spavao gdje je spavao, u biti on je rekao da je kod prijatelja prespavao, međutim bio je sigurno šetogradom luto i... Meni nije strano, ja sam bio na ratištu, ja sam se dosta naspavao i pod vedrim nebom. Zdravko Radović davno je htio riješiti svoj problem. Probao sam što sam rekao vam, da otkupim stan preko neke banke, da dignem kredit i to, da svoju obitelj smjestim, da ne potražujem od vojske ništa. Umjesto s kreditom i toplim domom završili su kao beskućnici. Ja sam kad je trebalo izašao, mislim da sam dao svoj obol za ovu državu. Kratko i jasno, samo traži ono što mu pripada, drugo ništa. Nakon medijskog pritiska i institucije reagiraju. Grad Zagreb daje stan na 6 mjeseci dok se ne nađe trajno rješenje. Šta se ja mogu predvidjeti da će ljudi doći u takvu situaciju? A šta bi trebalo skršteni ruku sjediti i ne reagirati kao odgovoran čovjek? To nema veze sa predizbornom kampanjom. Bilo bi žalosno kada bi to koristili u te svrhe. Ono što je nama kao Ministarstvo branitelja u interesu je da se na najbolji mogući način pobrinemo kako za ovu obitelj, tako i za sve ostale. Smatramo da sve institucije rade i trebaju raditi ono što im je u opisu posla i u skladu s time, dakle u skladu sa svojim mogućnostima da pomognemo kome možemo. Obitelj Radović svima zahvaljuje na pomoć. Ovaj slučaj još je jednom pokazao da su hrvatske institucije uglavnom gluhe na vapaje dok sve ne završi u medijima. Obitelji Radović javili su se mnogobrojni građani, među kojima je najviše bivših branitelja i ponudili svoju pomoć.